Ukrajinska vojska tvrdi kako je potisnula ruske snage iz određenih dijelova Bahmuta. Informacija stiže nakon tvrdnje proruskih snaga o napretku na položajima u ovom gradu na istoku zemlje koji je simbolično i strateški važan objema stranama. Ukrajinska vojska objavila je nove brojke o ukupnim ruskim žrtvama od početka invazije, te navode kako je Rusija izgubila više od 191.420 vojnika. Prema američkim obavještajnim podacima koje je objavila Bijela kuća, samo u posljednjih 5 mjeseci u području Bahmuta, u Donjeckoj regiji, ruske snage ostale su bez 20.000 ljudi, dok je 80.000 ozlijeđeno. Zapovjednik ukrajinskih kopnenih snaga kaže kako su u Bahmutu uništili najsposobnije ruske postrojbe. Uprkos svim prognozama nastavljamo držati Bahmut uništavajući Wagner i druge borbeno najsposobnije jedinice ruske vojske. Dajemo priliku našim rezervnim snagama da se pripreme, a i sami se pripremamo za daljna djelovanja. O situaciji u Ukrajini izvještava naš reporter Tamir Al-Smadi. Kada je riječ o vijestima s političke scene, glavnokomandujući ukrajinske vojske tokom protekle noći razgovarao je sa svojim američkim kolegom i u razgovoru je potvrđena veoma teška situacija na ratištu, posebno na jugu i istoku Ukrajine. Ipak je naglašeno da ukrajinska vojska kontroliše situaciju na ovim dijelovima ratišta, te da u nekim područjima ima i prednost nad neprijateljem, naročito u južnim dijelovima zemlje. Tokom razgovora ukrajinska strana je naglasila nužnost da Sjedinjene Američke Države ojačaju ukrajinsku odbrambenu sposobnost, jer se i dalje nastavljaju ruski napadi na brojnim linijama. Kada je riječ o situaciji na bojnom polju, i dalje se nastavljaju ruski artiljerijski udari, posebno po naseljima koja se nalaze u blizini linija razdvajanja. Tokom noći pod žestokim artiljerijskim napadom bio je i grad Mikolajev, gdje se i mi nalazimo. Samo jezgro grada s vladinim zgradama žestoko je oštećeno. Prema izjavama guvernera oblasti Mikolajev, sva naselja u priobalnom području su meta ruske artiljerije. U napadima su oštećeni dalekovodi, što je dovelo do prekida u napajanju električnom energijom, a to je utjecalo i na vodoopskrbu. Slična situacija je i u Bahmutu, Avdijivki i Marijinki na istoku Ukrajine, gdje ne prestaju pješadijske borbe.